Nezahvalno je komentirati prve rezultate, ali u svakom slučaju oni su negdje tu, ti koji se već vrte zapravo dosta dugo u javnosti i oni će se vjerojatno još sa nekim postupkom malo promijeniti, ali oni su na neki način očekivani. Ja mislim da većih promjena neće biti, bit će promjena, ali ne tako velikih i da će otprilike ova situacija ostati tako kakva je.